Sad zapravo govorimo o, o rekreativcima i idemo napraviti neku, ono, anamnezu kao prosječne osobe. Da. A, danas evo vidiš gdje živimo, pogledaj ove zgrade oko nas, pogledaj ove urede u jed, jedan od onih koji smo sad, otprilike ovaj naš studiju. I šta mi radimo? Znači, ja kad sebe analiziram, pretpostavljam da je većina ljudi takva. Čast izuzecima koji su rekreativci, Ima. koji kontinuirano nešto, ovaj, se kreću i, da. i svoje tijelo koriste ali mislim da je većina ljudi je u ovakvom položaju u kojem smo nas dvojica. Da. Sada veliku većinu su malo polegnuti. Ili malo polegnuti kad se umore od ovog sjedenja. I kako to zapravo utječe na, na nas? Ovaj, A to je ono što je, je, jako zanimljivo. Ja mislim, sad kad odemo do ovaj opet daleko, mi smo prvi put evolucijski krenuli malo nizbr, da bih rekao. Jer mi smo uvijek, uvijek, smo se razvijali s ciljem da budemo fizički dominantni lovci i ovo ono i tako mm. smo građali. Znaš, sad se čuo onu informaciju da ne znam, da su mi se kutići se počeli smanjivati. Ne moramo više toliko ni grist, ni, ni trgat meso previše sa životinja. Da, previše ja. smutija, da, ne moraš vakat i to. Ali tako i sa, sa, cijelim tijelom. Prvo, s intelektualno smo biće, sad prvenstveno, ne, seliće se, povećavaće se, ne znam, mozaka, ali ćemo se više grbiti, znači ćemo lošije, imati lošu formu. Tu ti je, ono što je jako bitno, to sam ti spomenuo, a to je kako je stopalo. Ti kad gledaš, analiziraš deformacije stopala kod djece prije sad 40 godina i danas je 100% povećanje deformacije stopala. Bilo je ih prije 30. Sad, da li je to bilo dobro istraženo tad? Ali kad kreće problem? Kreće problem kad se ne krećeš dovoljno, pa ti stopalo nema potrebe se razvijati. Kad još se ne razvija? kad mu je sve savršeno ravno. Svašto bi se stopalo, formiralo i podizalo i korigiralo kad hoda u savršenim tenisicama, savršenim naspram prije 50 godina, ne? I kakva je obuća bila. I kad nema ni jedne neravnine na cijelom vidiku, gdje ti vidiš jednu neravninu gdje se ono mora potruditi da nešto napravi da bi se stabiliziralo. Znači, nema nikakvog zahtjeva. I onda mi te zahtjeve, ajmo reći, Moramo nekako na neki umjetni način stvarati, a to je gotovo nemoguće, na općoj populaciji nemoguće. I ja vjerujem da će, to je moja prognoza, ali ne vjerujem da se neće obistiniti da će za 30-40 godina svako dijete imati deformaciju stopala. Da, što, bi, što bi značilo deformacija? Da neće, da neće više biti zdravog stopala, to je da ima podignut svod, da ima pravilan oslonac preko palca, malo prsta i pete, nego da će se spuštati svod. Zato što nema zahtjeva, zahtjev je taj koji aktivira muskulaturu dna stopala mm -hmm. i podiže ga. A sa zdravim stopalom imamo zdravu koljeno, imamo zdravu kuk, zdravu kralježnicu, zdravu gornji dio leđa, znači cijelu kralježnicu i zdravo držanje. Tako za onom znači mm. ti ćeš napraviti sve da ti glava gleda ravno. Sad ti možeš gledati ravno ovako mm. ili gledati ovako, ti ćeš mm. dalje gledati ravno. Mm. Ali će ostalo napraviti sve da ti gledaš ravno. Evo sad će ljudi reći da sam ovaj deda koji se raspada. Znači ja svako jutro kupio sam si ovu lopticu, onu tvrdu. Da. Ja svako jutro kad se probudim, prvi put kad stanem, meni je ovo ljevo stopalo non stop pucketa oko pete negdje. Da. Sad ja ne znam šta je to. Mene je to, A, to toliko nervira, ali nekad mi, mi se to, puckjeta, toliko, nekad pro... to toliko, to ovaj, toliko mi zna pucketati kroz cijeli dan, pogotovo kad idem ni stepenice dolje, da mi se baš upali, da me počne onako smetat. Da, to je početak nijekog... Nije to neka velika bola, ali smeta. I onda sam si kupio tu lopticu, ova ovaj jedna masažerka šta masira mi je rekla, ona je isto fizioterapeut, De. da kao pokušam malo sa tom lopticom masirati, rolat i bude bolje stvarno kad to De. radim, ali ne znam zbog čega je to. Šta, šta bi recimo bilo u... dobro ovaj, za, za zdravlje tog stopala, šta Znate. bi trebali raditi, kako da, se Da, to je Znači gled, ovako, prvo što se pucketanja tiče, tiče nemoj se brinuti pucketanja, slušaj. Znači, zapravo to su sve većinom promjene tlaka u zglobnim strukturama. Uh -huh. Gdje tamo isto ima uzglobljenja, ima veziva, ima svega i onda tu dođe do nekakvih škljocenja. Samo po sebi nije dijagnoza, nije razlog za brigu zna više smetat, prepoznaješ ih. Znaš, ono kad kažu neki ovi moji sportaši koji kažu ja ne mogu biti lopover, ono kad hodam ni stepenice. Ne može? Kut, ne može biti lopover. Svaki, A. naprijed korak svaki put ne škliocaš, kripi škripi i udara. Da, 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 da. <laughs> ne, može, ne, može, se šuljati po kućama. Ne? <laughs> da, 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 Ali realno samo škljocanje nije uopće ono, neki da. alarm. Da. O, ali bol, naravno da je. I ovo što ti kažeš, osjetiš malo većim dolje kod pet. To može biti petni tren, može biti plantarni fascitis. A šta napraviti za formu stopala? Kako ga razvijati? E, to još nije niko skužio. Jer ulošci to ti je nešto što je samo pasivno pomaže. Znači, oni koriste dok ti staviš uložak pod stopalo i sad to drži tako, to stopalo. Uh -huh. Ti makneš uložak, još će više pasti. Nema nikakve potrebe da samo drži sebe u zraku gore, nego ga drži neka umjetna tvorevina. Recimo, šta bi značilo za naše stopalo da svakodnevno šećemo? Pola Bos sata, 45 je. minuta? Ništa, ako hodaš po ranu. ništa Ništa. Znači, on, znaš ono kad kaže, odi na more, pa hode po kamenju. Je, super. Dobro. To je sedam dana, malo kamenjara, malo su klinci na mobitelu. To nije dosta. treba biti kroz cijelu godinu, kroz maksimalnu aktivnost, trebamo se penjati po drvećima, skakat, doskakat, preskakat potoke. Mislim da je to vrijeme iza nas, znaš, bilo bi iluzorno očekivati da ćemo mi se vratiti u ta neka vremena. Jednostavno će se tijelo, to je nekakav oblik mini evolucije, bi rekao. Mislim da ćemo ići u tom smjeru i neizbježno da ćemo ići u tom smjeru. Da. I neizbježno da će imati više posla, vjerojatno, zbog toga. Znači što imat više posla. Imat više posla. <laughs> Ako nas ne budu ubacili ovaj pomoć ove umjetne inteligencije u neko tijelo koje je malo otpornije od ovog našeg Da, no, to je nešto što je više ovo za neke genetičare i to se, ali da. to bi bilo zanimljivo. O, da. apropo ove hipermobilnosti, tu, na, to se radilo sigurno jako puno istraživanja koje su utjecali na to da se proba reducirati, ali to bi mm. zahtijevalo ne znam, Izgavanje, kod u, još dok si beba ili čak dok si utrobi nekih substanci koje bi prepoznale i smanje anulirale tu hipermobilnost. Znači kad se jave ljudi sa takim nekim problemima koji možda mogu preći u bolu, to neko da. što si rekao, neki trn u peti ili plant, plantarni fasicitis, šta bi radio ti s takvim ljudima recimo? Kak, šta bi radio A, prvo za ono, rehabilitaciju? ono kad gledaš YouTube i sad oni svi kažu istezat, stezati. Zapravo ne, to je i preistegnuto, pa je za zapravo... Plantarna fascija se pojavi jer pre, na, pre je plantarna fascija. Treba zapravo nekako na neki način skračivati, raditi na pokretima koji će, sma, koji će stopalo aktivirati, uh -huh. prste nekako privući peti, skratiti da se ne reda dakle, izdužuje. Ona, ona vježba kad s prstima ovako da, potežeš sam, Da, ona je početak. Ručnik neki da uzimaš ga. ručnik, pa hataš ga pa u olovku. To, to je neka baza toga. Dobro. Treba raditi na listu, na upuštenju lista i treba raditi što više na tome da se stopalo nekako nekako za, za oblik bi rekao, znači, znači da bi ovakav... imala što pravilniju formu. Onda će ta La. fascija koja veže korijen pete i prste, ona neće biti toliko nategnuta. I koje bi to vježbe bili recimo osim oslohatanja? Toga... ali brzo, to ti nakon jedan, dva dana nije dovoljno, nema, mm -hmm. nema sile mm -hmm. uopće nikakve. Pa mi to radimo tako da zapravo otpor stavljamo na svake prste i onda svladova je naš otpor. Ili uzmemo mm -hmm. nekakvu dakle, dinamometariju baš... ili nešto da, gdje oni moraju sa prstima generirati silu. Mm -hmm. Ja se sjećam jedne studije, ali sad, je li ja to izmišljam ili ne, ali to je bilo još za vrijeme o, studija Matica Sovnikar, to je bio jedini bijelac, ja mislim 2000 na olimpijskim igrama na 100 metara. A sad, ako sam fulo, ispričavam uh -huh. se svima. Uh -huh. Ali to je meni negdje tu uh -huh. sa strane. I znam da je njeg, njegov jedan kondicijski trener prišao o tome kako su oni radili jako puno na jakosti stopala i kad je on počeo raditi na jakosti, stopala da je skinuo ne znam koliko desetinki i, i to mu je bila revolucija. Mislim, to je jedan reko za nekog tko je nekad rekao, ali ali sigurno ne može pogriješiti s time jako stopala kako ono nema i nema tolike potrebe za u savršenoj oboči, i u savršenim uvjetima u dvoranama umjetnim travama gdje sve kao kao Bonacan, da, li, da, li ima potrebe, potrebe ovaj, fokusirati se onda recimo na, na stopalo ili kad radimo neke druge kretnje ovaj, Absolutno, kao da. Čučnjeve, kao ne znam, da. Da li radi stopalo isto kroz takve pokrete? Da, da, tu ćeš jako puno stvari kako mi to simuliramo da dobiješ nekako da, se veća aktivnost cijelog tijela bude. A to mm. ti da na neki način gubiš ravnotežu, težu. To, to si, to si mm. vidio na sebi. Znači ti kad, kad imaš, imaš pokret gdje nemaš gubiti kronoteže, mm -hmm. može ti biti i do 50% manja aktivnost mišića pri izvedbi sa istim opterećenjem. Mm -hmm. Zato što kad ubaciš gubiti teže, on ne mora biti ekstreman, sad da ćeš ti pasto slijedice. Ali to će Gips Kostelić reći najbolje. Što je ekstremniji trening, to je ekstremnija i motivacija, i, i i rezultati su onda i ekstremni. A on je trenirao to na najekstremniji mogući način. Ono trčanje po onim šiljcima, po mljetu, skakanje na preči ne znam ako si vidio to kad, kad, kad Ivica stoji na preči, gore na gimnastičkoj, na koliko je to, tri nešto metra visine, skoči, provuče štap i doskoči nazad na tu preču i drži težu. Kaže, o, njegova teorija koja, on je, ajmo reći, ekstremist iz mog aspekta, ali njega ga je, užita ga je slušati. On je reka, znači, ako trening nije opasan po život, onda nije trening. Ne? Dakle, ako uspijemo se je, barem ja mali dio toga, da, da se tijelo boji da se ne ozjedi. Ali to ne treba biti nešto riskantno, nisi ti na toj polu lopti stajao i da si sad, ti bio ugru, da ti je život bio ugrožen. Samo si malo birano težu. Ali već mozak to percipira kao potrebu da se bolje stabilizira, da ne bi pao, da ne bi sišao, da se ne bi uzjedio i aktivacija je puno veća.